Golden je stav, način mišljenja, način osmijeha, način kako ljudima dopustiti da nam se približe, da nas dodirnu, da nam progovore i da nam pričaju. Naši su voditelji neka vrsta ispovjednika i brijača. Prodavači nam o svemu pričaju, a mi moramo slušati sve jer se nalazimo na istoj lađi. Na kraju Golden znači živjeti s ljudima i to bok uz bok. Golden je posao, ali je to i način života, mišljenja i rasta. Golden znači ostvariti ciljeve, sanjati bolju budućnost. Golden znači dijeliti s drugima naše iskustvo, naše vrijeme, naše prijateljstvo. Golden znači smijati se s očima, stisati rutku i sa srcem. Golden je u biti ljubav. To je dakle Golden Products, poduzeće koje želi raditi s ljudima na stvaranju bolje budućnosti, kako bi napokon i snovi postali stvarnost. Golden Products je zlatna prilika za vas.